U kolovozu 2020. u Dubrovniku je bilo gotovo 3 puta više nezaposlenih nego u kolovozu 2019. Mame iz Dubrovnika i okolice pokrenule peticiju kojom traže povratak Libertasovih autobusnih linija. Građani, vatrogasci, djelatnici Luke Dubrovnik i ribolovnog kluba Orhan zajedno očistili posad od otpada. Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dok se jednima planira ograničiti rad nedjeljom, drugi su zbog korona krize ostali bez posla. Teret krize posebno su osjetili dubrovački sezonci, a mi smo provjerili kako je stanje na tržištu rada u Dubrovniku u rujnu. Laura Domitrović. Krajem kolovoza 2020. godine u Dubrovniku je evidentirano 2528 nezaposlenih osoba, dok je u istom mjesecu prošle godine bilo 983 nezaposlenih. Ja sam bila zaposlena u salonu za pse. Za vrijeme karantene smo bili zatvoreni, iako nismo imali nikakvog kontakta sa klijentima, dakle radimo samo sa psima. Je li vam plaća bila smanjena? Dobila sam otkaz poslije. Nažalost, otkazi su postali svakidašnja stvar u ovoj godini, a nakon korona sezone uslijedit će jedna od najtežih zima. Pa ove godine sam radio minimalno zbog ovog stanja sa koronavirusom i nemogućnosti nekog zaposlenja sezonskog tijekom cijelog ljeta. Radio sam možda tjedan dana tijekom cijelog ljeta. Uglavnom, sad sam snimao neki film pa sam malo statirao na tome i uglavnom minimalno sam radio. Najtraženija zanimanja u kolovozu su odgajatelj predškolske djece, asistent u nastavi, kuhar, prodavač, čistačica, sobarica i medicinska sestra. Da radnika u zdravstvu nedostaje, to i vrapci na grani znaju, ali i dalje nema dovoljne ponude poslova da bi se svi sa zavoda zaposlili. Pa ne očekujem ništa bolje, mislim da će samo biti još gore, ali vidjet ćemo kako će se situacija razvijati. Zbog ovakve situacije mnogi Hrvati se i iseljavaju, ali neki dolaze i u Hrvatsku trbuhom za kruhom. Ja sam Bosanac, ali tu sam prijavljen, radim u čistoći. To je to, ostao sam tamo kod nas u Bosni bez posla i došao ovdje, zaposlio se i evo sad radim ovdje, hvala Bogu. U prvih 8 mjeseci ove godine na području grada zaposleno je 2447 ljudi. U istom razdoblju prošle godine brojka je bila nešto veća. Zaposleno je njih 2753. A ovako ove firme, ova preuzeća, ove poduzetnici, dosta su ih zatvorili, hoteli, nema turizma. A što je jedna, ne treba se u taj turizam uzdati. Ja sam po svijetu bio sam u Švicarskoj. Koliko fabrika ima u Švicarskoj proizvodi, a normalno gore nabrduje žičara, skijanje i hoteli te stvari. A ovdje u nas sve ruši, samo afitava i to mislim. Ide to donekla, ali vidiš šta se desi. Nezaposlenih u kolovozu bilo je i više nego duplo u odnosu na isti mjesec prošle godine. Na početku godine ta razlika je bila puno manja. Grad Dubrovnik objavio je javni poziv za iskaz interesa za sudjelovanje u programu Zaželi. Radi se o programu zapošljavanja žena pripadnica ranjivih skupina. Program Zaželi zapošljavanja žena usmjeren je na sve žene s nižom stručnom spremom. To je projekt koji financira Europski socijalni fond kroz operativni program Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Predradnja za pripremu projektne prijave podrazumijeva javni poziv koji je grad Dubrovnik prije 2 dana raspisao. Projekt obuhvaća ranjive skupine u lokalnoj zajednici. Žene u dobi od 50 godina, žene s invaliditetom, žrtve obiteljskog nasilja, mlade žene koje su izašle iz sustava skrbi, liječene ovisnice, manjine, azilante i beskućnice. Krajnji korisnici bi bili osobe koje imaju poviše 65 godina starosti, to su stariji i nemoćni, a osobe koje bi bile zaposlene kroz projekt bi pomagale tim krajnjim korisnicima u obavljanju svakodnevnih aktivnosti od obavljanja spenze, nabavljanje higijenskih potrepština, čišćenje njihovih stambenih prostora, ali i njihovog uključivanja u društvo, odnosno u zajednicu, a s ciljem povećanja njihove kvalitete života. Preduvjet za sudjelovanje u programu je biti prijavljen na Zavodu za zapošljavanje. Za ovaj posao žene će dobijati propisanu minimalnu plaću od 3200 kuna.
Cilj je zaposliti kroz projekt žene kako bi im se omogućio pristup tržištu rada, njihovo zapošljavanje, kako bi se smanjio rizik siromaštva i to sve na 12 mjeseci, što je rok trajanja samoga projekta. Sve žene koje su se našle u opisu javnog poziva grada mogu se prijaviti na fondovi@dubrovnik.hr ili putem pošte na adresu grada. Iz grada se nadaju kako će na ovaj način u težim vremenima nekome olakšati svakodnevicu. U Hrvatskoj je u posljednje 24 sata zabilježeno 232 nova slučaja zaraze koronavirusom, pa je tako broj aktivnih slučajeva u našoj zemlji sada 1200. Među njima je 266 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 24 pacijenta. 4 osobe su preminule. U samoizolaciji je trenutno 9329 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednje 24 sata zabilježeno je 7 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o jednoj muškoj, jednoj ženskoj osobi iz Dubrovnika, dvije muške osobe iz Ploča, jednoj ženskoj osobi iz Konavala, jednoj muškoj osobi iz Orebića te jednoj muškoj osobi koja nema prebivalište na području naše županije. Izliječeno je 16 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 18 osoba pozitivnih na koronavirus, od čega su na respiratoru 2 osobe. U samoizolaciji je 378 osoba. Mogu reći da u Hrvatskoj brojke novozaraženih na tjednoj razini padaju treći tjedan za redom. Prema aktualnim podacima, stopa novozaraženih u Hrvatskoj u posljednjih 7 dana manja je za 5,2% u odnosu na prethodni tjedan. S tim u vezi postoji tendencija smanjenja postotka hospitaliziranih u odnosu na broj akutnih slučajeva i u ovom trenutku ona iznosi 13%. Od ukupnog broja hospitaliziranih, 9,71% bolesnika je na respiratoru, što je ipak više za 1,71% u odnosu na prošli tjedan. Od početka epidemije, postotak umrlih u odnosu na broj zaraženih je 1,68%. Predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović izjasnio se o prošlotjednoj odluci Ustavnog suda koja se tiče rada Nacionalnog stožera civilne zaštite. Podsjetimo, Ustavni sud prošlog tjedna donio je odluku kako su sve odluke Nacionalnog stožera bile u skladu sa Ustavom, osim one o privremenoj zabrani rada nedjeljom. Sjednica koja je održana ponedjeljak 14. rujna je imala prvu točku to dnevnog reda, da li će se provesti javna rasprava. I zaključeno je da nema potrebe u tom predmetu. Isto tako je zaključeno, i to vas ja molim da i u buduće znate, da se na sjednice suda neće pozivati javnost. Mame iz Dubrovnika i okolice pokrenule su peticiju kojom od grada traže vraćanje autobusnih linija koje su zbog pandemije koronavirusa ukinute. Gradskim ocima na njihovo objašnjenje kako se linije ne isplate poručuju kako se ni gradu ne isplati imati 300 zaposlenih u gradskoj upravi koji svejedno primaju plaću. Kelly Glavinić. Na prošloj sjednici gradskog vijeća donešena je odluka kojom su autobusne linije broj 5, 2, 2, A i 3 A ukinute, a zadnja sedmica u danu polazi u 13 sati i 10 minuta. Dubrovačke mame peticijom nastoje vratiti ukinute linije. Pa sama djeci, mislim da su najbitnija da je 3A, ono trčanje preko magistrale zaista nema smisla, što ćemo donijeti, samo će roditeljima i ovako glava u torbi svaki dan, još za strah hoće li neko dijete izgubi glavu. Gradskim ocima na njihovo objašnjenje kako se linije ne isplate. Mame su poručile kako se ni njima ne isplati imati gradsku upravu s 300 zaposlenih, ali je sve jedno svaki mjesec plaćaju. Onda 2A, znači što je vodila na Goricu, koju također ima jako puno školaraca, pješačenje, čekanje na stanicama po kiši. Sigurnost djece na prvom je mjestu, ali u situaciji gdje ljudi strahuju od gubitka posla, teško će roditelj moći kasniti na posao jer dijete mora voziti u školu. Podržavam taj, jer i ja sam zainteresiran radi unučadi. Imam unuka na Nuncijati i sad je ukinuto dosta linija za Nuncijatu, barem da se malo pojačaju. Na Bosanci, a tamo je to apsolutno problem. Smajli smo. Ma normalno, nema nego jutra autobus, ako možeš neđe ozdjeti, ovisan si u stvari o autu. Ja imam unučad, isto idu u školu, isto ih treba voditi, ako zakasne na autobus i to je to.
Roditelji iz Babinog Kuka i Lapada žele vraćanje petice, jer bi bez nje djeca koja idu u školu na Pločama ili Viktori trebala po nevremenu ići pješice s Pila. Nije nama onaj prioritet, nama ovaj prihod, odnosno dobitak na svim našim linijama, jer mi znamo da smo javni gradski prijevoz, da smo javna usluga, odnosno servis našim građanima, ali jednostavno u ovoj trenutnoj situaciji kako se mi nalazimo, kad je došlo do ogromnog pada putnika i nama prihoda, jednostavno smo primorani neke stvari rezati. Nije istina da građani nisu prioritet, s obzirom da mi imamo 35% putnika, a 70% linija je aktivno u odnosu na lanjsko područje, odnosno na lanjsko razdoblje, tako po samim tim podacima se vidi da su građani prioritet Libertasu. Ja znam da to gradu nije isplativo, ali mislim da nije isplativo ni nama da ima toliko gradskih državnih dužnosnika koje mi plaćamo, pa ako je javni prijevoz javan, onda bi zaista trebao služiti svim građanima, ne samo pojedinim. Bliže se hladnija vremena, a ukoliko se nešto ubrzo ne promijeni, dječica bi mogla na stanici čekati buseve po kiši i buri i po pola sata. Kad se male ruke slože, sve se može. U današnjoj hvale vrijednoj akciji složile su se velike ruke za zajednički cilj. Čišći okoliš. Mirela Zijedić. Djelatnici Luke Dubrovnik, ribolovni klub Orhan i građani povijesne jezgre okupili su se s istom namjerom. Očistiti posad. A bilo je svakako smeća, dakle more nanese u posad svega, školjera po kojem svi hodamo tu ispod Svetog Luke, gdje ulazimo kroz posad u grad, u principu nije bilo kamenja po kojima hodamo, to ćemo malo urediti, očistiti kanale, očistiti smeće, ovu vegetaciju koja je viška. Jugo donese materijale koji nisu tek otpad, pa se u posadu i recikliralo. More izbacilo tu jedno veliko deblo koje su pripadnici vatrogasaca došli ljubazno i ispilali, koje ćemo napraviti take za vlasnike brodica također. I dakle, definitivno hvale vrijedna akcija, volonterska, okupila je nemali broj ljudi jutros i evo, baš mi je drago da ste tu. Ciljeva je više, čišćenje prvo, a u budućnosti i uređenje. Cilj je riješiti, to jest urediti cijeli ovaj dio posata, jer se ipak nalazimo u kontaktnoj zoni samog centra i nije neprilično onako kako bi on trebao biti, a ovaj put evo, zajedno i Luka Dubrovnik i stanovnici povijesne jezgre, zajedno ćemo s konzervatorima ishoditi najbolje rješenje kako bi krenuli samom uređenju. Za prvu akciju dosta posla je učinjeno, a volontere je poslužilo dobro vrijeme. Sigurno da ovo je jedna od akcija koja je prva ovakvoga tipa, a nastavit će se i u daljem periodu. Hvala svima koji su sudjelovali u ovoj hvale vrijednoj akciji. Sigurno je bilo preko 30 ljudi i evo, za relativno malo vremena puno toga se napravilo i još jednom nemam šta drugo nego zahvali svima. Posao će biti čist, barem do sljedeće južine, no ponovno zasukat rukave poručuju, neće im biti teško. Izložba Skriveno blago Makedonije, ljepota koja ne poznaje granice, autorice Branke Hajdić, otvorena je u Žitnici Rupe. Dubrovački muzej ovom izložbom predstavljaju bogatu tekstilnu i drugu građu prikupljenu na području Makedonije u protekla dva stoljeća. Izložba je dio projekta osnaživanja međuinstitucionalne i međunarodne suradnje s Makedonijom. Prikazani su najljepši primjerci makedonske narodne nošnje i veziva koji se čuvaju u Etnografskom muzeju u Dubrovniku. Te sve primjerke je naše koje posjedujemo sakupila učiteljica Jelka Miš s kraja 19. stoljeća i početkom 20. kada je organizirala putovanja u Makedoniju i tamo otkupljivala građu koju je vidjela da nestaje na terenu. Istraživanje za izložbu trajalo je više godina, jer su makedonski etnolozi prepoznali čak 70 raznih narodnih nošnji. Za ove marame i za mene Jelka Miš je izdvojila cijelu svoju godišnju plaću učiteljice. U drugoj fazi prikupljanja davnih 50. godina grad je kao najbolji zastupnik etnografske baštine dobio jednu veliku izložbu koja je gostovala po europskim muzejima. To je pokazatelj koliko je Dubrovnik utjecajan grad u svijetu umjetnosti i kulturne baštine. A treća faza sakupljanja je dio fundusa folklornog ansambla Linđo koji je 60. godina počeo na isti način sakupljati nošnje iz cijelog područja bivše države da bi plesovima i folklorom prezentirao
cijelu bivšu državu. Neke od ovih nošnji nosila su se čak do 60. godina prošloga stoljeća. Makedonska narodna nošnja je naročito poznata po svome vezu, to je vez na ženskim košuljama, pogotovo na nevjestinskim ženskim košuljama, i zbog toga je od stručnjaka prepoznat i pohranjen u mnogim muzejima od Metropolitena, Britiša do Sankt Petersburga. Ova interesantna izložba za sve posjetitelje ostaje otvorena do 6. prosinca ove godine. Korona je naravno utjecala na plasman i prodaju proizvoda koje nude lokalni OPG-ovi. Ako ništa, lockdown je bio prilika za online plasman tih proizvoda. Kupovalo se domaće, zdravo i iz susjednog vrta. Korona je mnoge zatvorila u domove. Mnoge butige i place bile su zatvorene. Usporila se i prodaja ekoloških proizvoda. Moram priznati, loše je nešto malo po dućanima, ali eto kako se nije radilo, ono, malo je sve smanjeno, dosta robe ostalo prošle godine, evo sad su se malo zajmovi nešto oživili ovo ljeto, tako da evo nešto je bilo, ali mislim svi smo osjetili koronu. Zahvaljujući današnjoj tehnologiji i društvenim mrežama, mnogi su zdrave proizvode ipak dočekali na svom stolu. Nekima je potražnja išla malo lošije, drugima i mnogo bolje od očekivanog. Ja uglavnom objavljam lokalno nešto, jel, na online, tako preko Facebooka, preko drugih medija, ono, objavim pa se nešto proda, ali nije to ništa spektakularno, sad nešto da bi čovjek mogao. Možda zato što je velika ponuda, pa onda se, jel, izabere, ali evo, proda se, pa, ne znam, 10-20% proizvoda se proda i tako. Jesu, znači puno više, mi smo se jako iznenadili, radili smo u vrijeme korone, ono, puno više nego inače. Jako dobro. Je li to bilo putem poziva, putem društvenih mreža, kako je to? Svakako, i putem poziva, putem društvenih mreža, imamo svoje tržište koje jednostavno snabdijevamo i oni su sve više naručivali. Potražnja je bila puno veća. Rad je jednak, no prodaja je lošija. Možemo gledati sa one druge strane, a to je da je ova pandemija učinila to da se proizvodi koji su možda išli negdje dalje, sada prodaju u krugu, recimo naši županijski OPG-ovi, većinu svojih proizvoda prodaju upravo u županiji i eventualno šire po Hrvatskoj. Upravo je bila prilika da se zaborave veliki lanci trgovački, da se ponovo ide kupovati kod susjeda iz njegovog vrta, iz njegove košnice, što je stvari prekrasno. Upravo kupnjom domaćih i ekoloških proizvoda pomažemo domaće OPG-ovce, a ne velike trgovačke lance. Došli smo do sporta. U subotu počinje nova sezona za stolno tenisače. Radi se o prvom kolu HEP Superlige. Kod Pitura su pripreme u punom jeku, a na treningu s njima bila je Mirela Zjedić. Filip Čipin novo je ime u redovima Libertas Marinkolora. Sam zna u kakav je klub došao, ali u klubu znaju o kakvom je igraču riječ. Ja sam super zadovoljan sa svime ovdje, drago mi je da se priključio ovoj ekipi. Zadnji put sam igrao pred njih prije jedno 7 godina, pamtim te utakmice kao jako zanimljive, dobre, samo najbolje, tako da eto, sretan sam što sam evo s njima. Želja za treniranjem u dubrovačkom klubu uvijek je postojala. Pa iskreno, nakon što sam otišao u Njemačku, uvijek sam imao želju vratiti se naravno jednog dana i Libertas kao i moj matični klub Zagreb su bile za mene jedine opcije koje bi došle u obzir ako bi se vratio. Tako da eto, razmišljao sam o tome sigurno. Pripreme su u punom jeku i kako kažu, spremni su. U klubu ne skrivaju oduševljenje novim pojačanjem. Drago mi je da je Filip došao ovdje, da otreniramo malo tu, da i on ko novi igrač se malo navikne na domaću dvoranu. Treći igrač Japec nam je ostao u Zagrebu, htio sam ja da on isto dođe tu, da svi zajedno spremimo, međutim nije bio u mogućnosti. On trenira u Zagrebu, svi ćemo se naći u Splitu, tako da osjećamo se potpuno spremni. Prva ovo sezonska utakmica igra se za točno 2 dana. Gostujuća utakmica u Splitu, jedna ekipa koja je već dugo godina ista sa mladim igračima koji su poznati u diljem Hrvatske, koji su uvijek neugodni. Evo, nas nisu još iznenadili nijednom, ali ako se uđe neozbiljno može biti vrlo opasno. Kao i uvijek, ambicije uoči nove sezone i nadolazeće utakmice su jasne. Cilj je naravno pobjeda kao i u svakom meču. Cilj kluba je probati osvojiti i kup i ligu, tako da u svaki meč ulazimo ozbiljno i sa namjerom da pobijedimo. Idemo Pituri.
Libertas Info kao i svakog dana donosi pregled najvažnijih obavijesti i najave današnjih događanja. Zbog najave kišnog vremena odgađa se reprizna predstava Splitski stand-up pod zvizdama koja se trebala održati večeras u ljetnom kinu Slavica. Novi datum gostovanja je sljedeći četvrtak 1. listopada u 19.30 također u ljetnom kinu Slavica. Caritas Dubrovačke biskupije objavio u srijedu natječaj za dodjelu stipendija studentima slabijeg imovnog stanja za akademsku godinu 2020-2021. Dodijelit će se ukupno 20 stipendija, mjesečni iznos od 1000 kuna isplaćivat će se u 10 mjesečnih obroka tijekom natječajne akademske godine. Molbu sa svim potrebnim dokumentima studenti podnose zaključno s 31. listopada 2020. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Pandemija je srezala dohodak od rada za čak desetinu u svijetu, a sve više žena je nezaposleno. Dohodak od rada u uvjetima pandemije u prvih je 9 ovogodišnjih mjeseci u svijetu na godišnjoj razini smanjen za čak 10,7%. Međunarodna organizacija rada u najnovijem izvješću utvrdila je da je dohodak od rada smanjen za 3,5 milijardi dolara. Iznos ne uključuje potpore za plaće kojima su vlade kompenzirale radnicima gubitke zbog zatvaranja poslovanja u vrijeme pandemije. Vlade su kompenzirale čak 5,5% globalnog BDP-a. Zatvaranje poslovanja kontinuirano i dalje remeti stanje na tržištima rada u svijetu. Zatvaranje je rezultiralo većim gubitkom radnih sati nego što je prvotno bilo očekivano. Radnici u gospodarstvima u razvoju i u nastajanju, poglavito oni zaposleni na crno, pogođeni su znatno snažnije nego u prijašnjim krizama. Više je pao broj zaposlenih žena nego muškaraca. Samo u drugom tromjesečju izgubljeno je 17,3% radnih sati, što odgovara 495 milijuna radnih mjesta s punim radnim vremenom. U prethodnom izvješću procijenjeno je da je izgubljeno 14% radnih sati, odnosno 400 milijuna radnih mjesta. U trećem kvartalu očekuju 12% izgubljenih radnih sati, što odgovara 345 milijuna radnih mjesta. Revidirane procjene za četvrti kvartal pokazuju sumornije izglede. No što se do sada procjenjivalo. Gubitak radnih sati u zadnjem kvartalu 2020. po najnovijim procjenama iznositi 8,6%, što je jednako 245 milijuna radnih mjesta s punim radnim vremenom, nasuprot do sada procijenjenih 4,9%. Dark web je s godinama postao pravo leglo ilegalne aktivnosti na internetu. Kriminalci koji tamo djeluju, čini se, ipak nisu više tako nedodirljivi. Završeno je zlatno doba dark weba, poručili su iz Europola nakon uhićenja 179 osoba iz 6 zemalja. Oni su preko online trgovina dark weba prodavali drogu, lijekove i oružje, kao i druge zabranjene stvari i servise, no nisu bili svjesni da policija već neko vrijeme prati njihove aktivnosti i skuplja dokaze. Prilikom uhićenja i pretresa zapljenjeno je više od 6,5 milijuna dolara u klasičnim ali kriptovalutama, te droga namijenjena prodaji. Operacija Disruptor nastavak je operacije koja je pokrenuta još u prvoj polovici prošle godine, kada je pala druga najveća ilegalna online trgovina na dark webu Wall Street Market. Prilikom objave informacije o operaciji iz FBI su naglasili kako se dark web čini savršenom kombinacijom tradicionalnih kriminalnih aktivnosti svih vrsta i veličina, te moderne i sofisticirane tehnologije koja donosi veliku razinu sigurnosti za kriminalce. No svi koji razmišljaju da se mogu sakriti na tamnoj strani interneta s koje su neprepoznatljivi i nedodirljivi, itekako su u krivu, što pokazuju i brojne dosadašnje akcije u kojima su pale i brojne druge ilegalne online trgovine. Ovaj dan u znaku je izmjene sunca i kišnih oblaka. A kakvo nas vrijeme očekuje sutra, doznajte u vremenskoj prognozi.
U nastavku dana barem djelomice sunčano, a uz više oblaka mjestimice će pasti malo kiše ili poneki pljusak. Puhaće mjestimice umjereno jugo-jugozapadnjak prema večeri te u noći u jačanju. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 22 i 27 stupnjeva. Temperatura mora 24. Lapad, Gruž, Mokošica 23 stupnja. Župa Dubrovačka, Cavtat i Gorica 22. Gruda 21 stupanj. Vela Luka, Vid 25. Korčula, Ploče, Metković 23 stupnja. Mljeti Lastovo broje 21 stupanj. Sutra promjenjivo oblačno, povremeno s kišom te pljuskovima i grmljavinom. Oborine će mjestimice biti obilnije, a moguće i grmljavinsko nevrijeme. Buhat će jako i olujno jugo, u drugom dijelu dana te u noći u okretanju na južni i jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka između 18 i 22, a najviša dnevno uglavnom između 22 i 27 stupnjeva. Do kraja promjenjivo i pretežno oblačno s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Biometeorološke prilike razmjerno nepovoljne. Meteoropati mogu patiti od slabije koncentracije, razdražljivosti, glavobolje i tegoba sa snom u noći na petak. Pojačane tegobe mogu se javiti i kod kroničnih bolesnika. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Vi svakako ostanite uz naš program, ali pratite nas i na društvenim mrežama te na Libero portalu. Čitajte svakako i Glas grada. Hvala na pozornosti, lijep pozdrav i doviđenja.